Na inicijativu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, bošnjački narodni poslanik Enis Imamović posjetio je instituciju povjerenika za zaštitu ravnopravnosti i razgovarao sa pomoćnicom povjerenice Tatjanom Jokanović. Imamović je u razgovoru istakao goruće probleme Bošnjaka u oblasti obrazovanja, kao što su prepreke u ostvarivanju prava Bošnjaka na obrazovanje na bosanskom jeziku, otklanjanje prepreka za uvođenje nastave na bosanskom jeziku u opštinama Prijepolje, Priboj i Nova Varoš, kao i o nesmetanom realizovanju izrade udžbenika na bosanskom jeziku. Poseban akcenat u razgovoru se stavio na nepoštovanje i ignorisanje ranije donetih preporuka povjerenice za zaštitu ravnopravnosti kada je u pitanju obrazovanje na bosanskom jeziku, ali i aktiviranje svih mehanizama kada je u pitanju nepostupanje nadležnih državnih organa i institucija po tim preporukama, koje su imale za cilj da omoguće Bošnjacima korišćenje prava na obrazovanje na bosanskom jeziku.